Centar, zapravo jedan od centralnih dijelova koji je pogodio zagrebački potres 2020. godine. Tako da je ovaj dom potpuno uništen i radi se na novoj zamjenskoj zgradi koja će biti faksimil, znači izgledati kao onaj dom koji je uništen. Ovaj društveni dom je iznimno bitan za javni život Čučerja i u tom smislu smo i prioritizirali da ga obnovimo. I obnavljamo ga u potpunosti sa gradskim novcima, odnosno sa novcem s gradskog proračuna. Radova oko 1,4 milijuna eura sa PDV-om. U siječku su počeli radovi, sjećate se da smo imali isto tako konferenciju za medije. Očekujem da će završiti radovi do početka sljedeće godine, odnosno do siječnja sljedeće godine. I tu smo u oblasku provjerili s izvođačem i sa nadzorom i sve ide po planu, tako da ne očekujemo nikakvog kašnjenja u tom smislu. Ono što bi isto tako istaknuo da kada se završi ovaj objekt, radi se naime o podstavnoj površini 400 kvadrata, međutim cijeli GBP, znači građevinska bruto površina je 760 kvadrata. Ono što će ova zgrada koja će imati funkciju jest prije svega da će biti naš prostor i za potrebe mjesnog odbora Čučerja, međutim isto tako će ovdje u poslovnim prostorima svoje mjesto naći i udruge koje su isto tako bitne za društveni život Čučerja, što je isto tako ključno ne samo obnova privatnih zgrada nego i obnova javnih zgrada, da bi se u potpunosti normalizirao život u ovom kraju.